Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije. Ja sam Mario Raguš, pozdravljam vas ispred Kamenog cvijeta u spomen području Jasenovac. Na poticaj svetog Ivana Pavla II. Utemeljitelja Požeške biskupije, želi se u petak prije cvjetnice molitvom i kajanjem, pokorom i žrtvom spomenuti svih žrtava nasilja, progona i ubojstva nedužnih ljudi tijekom 20. stoljeća. U Jasenovačkom i drugim logorima, na Blajburškom i ostalim križnim putovima sve do stradanja u Domovinskom ratu. Dan obnove čišćenja povijesnog pamćenja i spomena mučenika u Požeškoj biskupiji proglašen je 2000. godine. Od tada se središnja proslava redovito održava u Župnoj crkvi u Jasenovcu, a ove godine po prvi puta ispred Kamenog cvijeta i po prvi put Požeška biskupija organizira međureligijsku molitvu. Molitelji i govornici su požeški biskup i predsjednik vijeća HBK za ekumenizam i dijalog, monsignor Antun Škvorčević, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsignor Đorđo Lingua, pakračko-slavonski episkop Jovan Ćuribrk, s kojim su tu protođakon Milan Tomašević i sveštenik Blagoja Đukić, glavni rabin koordinacije židovskih općina u Republici Hrvatskoj Lucijano Moše Prelević i zamjenik predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Republici Hrvatskoj Mevludi Arslani.